a ipak ih Bog brani, a koliko ste vi vrijedni od ptica. Kao kaže da su oni vrijedni od ptica. A vamo ih naziva da su oni nikakvi ljudi, da su oni zlo, potomstvo, zao narod, bezvjerni, da su oni rod, da su oni ta generacija razlatnička, da su oni sotone, tako ih naziva Isus Krist i onda kaže ili ne kaže, nego podijeli sa upitnikom, a koliko ste vi vrijedni od ptica? Bismillahirrahmanirrahim, nastavljamo sa šerhom Biblije 28. stih 12. poglavlje Luka, gdje kaže a sutra se u peć baca koliko li će prije vas malovjerni. Opet nazivate učenike sve malovjernim i onda kaže u 29. stihu: zato ne tražite što ćete jesti i što ćete piti i ne budite zabrinuti. Ovo znači veliko iskušenje za kršćana. I on ne može nikada ovo povjeruje, nikada ne može po ovome ne radi kršćanin, je zato što kaže Isus Krist da ne traži šta će jesti i šta će piti i ne budi zavrnut. Znači da samo čeka da ti dođe jelo i hrana, jelo i piće, to ne mogu kršćan da izvrše. Ovo je znači biblijski test, vrlo jak, i ne može nijedan kršćan po ovome da živi, nema ni jednog da može da ne traži šta će jesti i šta će piti, nego da se očekuje da će mu doći s neba hrana i piće pred njega, sto trpeza da mu dođe, da se spusti. To im se neće desiti, nije im se desilo i kršćani ne smiju da rade, ne vjeruju ovo, ako smiju nek pokažu, nek samo sjedi, pa da vidimo će li mu išta doći s neba, i kaže i ne budite zabrnuti. Da vidimo baš hoće li biti nezabrnuti. Nema takvih kršćana, svi su oni zabrnuti, svi kaže traže hranu, jelo i piće, znači traže svi, prema tome ne mogu da rade po ome 29. stihu 12. poglavlja Luka. A u 33. stihu isto poglavlja kaže: prodajte što imate i novac dajte kao milostinju. Govori Isus Krist kršćanima da prodaju to što imaju, prodajte što imate. Znači to što ima, sve što ima, znači to znači prodajte što imate. To što ima da proda, ne ono što nema. Nego prodajte što imate i novac dajte kao milostinju. Načinite sebi kese za novac koje se neće istrošiti. Neiscrpno blago na nebesima. Kamo se lopov ne približava, niti moljac nagriza. Jer gdje je blago vaše, ondje će biti i srce vaše, kaže u 35. stihu. Gdje je blago, tu će biti srce. Gdje su ti kršćani da mogu da urade ovako? Ovo je znači ono što nikad kršćani nisu radili, nikad neće moći uraditi. 33. stih, pa 34. pa 35. 12. poglavlja Luka, gdje kaže: prodajte što imate i novac dajte kao milostinju. Gdje su ti kršćani da prodaju to što imaju i da daju novac kao milostinju? Baš suprotno, ovi što su najveći vjernici i najbogatiji su kod njih ljudi, najviše love imaju. Prema tome, oni su najdalje od ove Biblije i nijedan kršćan ne može da ovo izvrši, da proda sve što ima i da novac daje milostinju, kao što stoji u 32. stihu 12. poglavlja Luka, i to je jedno veliko iskušenje, jedan veliki biblijski test. Nema nijedan kršćan da može po ovome da uradi. Dalje kaže u 17. Dalje kaže u 47. stihu 12. poglavlja Luka: tada će onaj rob koji je razumio volju gospodara svojega, ali se nije pripremio niti je učinio po volji njegovoj, dobiti mnogo udaraca. Znači rob ako ne posluša robovlasnika, on će da ga šiba, da ga bije. I to je dokaz da se mlati, da se udaraju robovi po Bibliji i da se mogu uopšte imati robovi. I onda kaže u 48. stihu istog poglavlja Luka 12. znači: a onaj koji nije razumio pa je učinio nešto što zaslužuje, dobit će ih malo. Znači, ponavljam. 47. stih 12. poglavlja Luka: tada će onaj rob koji je razumio volju gospodara svojega, ali se nije pripremio niti je učinio po volji njegovo, dobiti mnogo udaraca. Ako shvatiš pa ne uradiš kao ti kaže gospodar, rob, a ti si vlasnik, vlasnik tvoj je robovlasnik, jer si ti vlasnik toga, jer si ti u vlasti toga robovlasnika i ti si njegov rob,
taj će dobiti mnogo udaraca. Skonta i uradi pogrešno, ali kaže onaj koji nije razumio, pa je učinio nešto što zaslužuje udarce, dobit će i mnogo. Znači onaj koji ne razumije, ne bi trebao da ga bije. Ako neki rob nema razuma, ako je lud, ako je nenormalan, ne treba nenormalnog čovjeka da ga bije, da ga udara, nego ga treba poslati u ludnicu, treba da ga liječi. Znači to što nerazumnog čovjeka, koji nema razuma, ludog čovjeka, ako mlati, ako biju po Bibliji, to samo šteti društvo, šteti tome čovjeku i tog nenormalnog čovjeka udaraju, on ne može da shvati, on neće shvatiti radi toga što ga kažnjavaju, što ga biju. Ovaj prvi što ga bije, što kad ovoga prvog udaraju, može imati neke šanse da taj on je shvatio, pa neće da radi, pa ga onda biju, ne bi li počeo da radi kako hoće. Ali za ovoga drugoga, znači onaj koji ne razumije, koji nema razuma, njega je džaba udarati, on neće opet shvatiti. To je jadnik koji je lud i njega ne bi trebali da biju. I onda kada će dobiti malo udaraca, on ne treba nikak udaraca da dobije. Jer neće pomoći to što biju nenormalnog, nerazumnog čovjeka. Dalje kaže u 51. stihu 12. poglavlja Luka. Mislite li da sam došao donijeti mir na zemlju? Znači pita Isus kršćane, takozvane kršćane, ove što mu navodno vjeruju, mislite li da sam došao donijeti mir na zemlju? Mislite li kršćani da je došao Krist do mir na zemlju? Svi odmah kršćani kažu, jes, mislimo tako. Ne, nije tako. Nije Krist došao donijeti mir na zemlju. Kako znamo? Pa znamo zato što ćemo nastaviti da čitamo dalje ovaj 51. stih gdje kaže, nipošto kažem vam, nego razdor. Znači Isus Krist kaže da nipošto nije došao na zemlju donijeti mir, nego je došao donijeti razdor. A pošto je, kako je sam rekao, zabranio da se ide u neke druge kuće, u neke domove druge, kod nekih drugih ljudi, osim, kaže, izgubljenih ovaca, doma Izraelova. Znači, samo te Izraelce, Izraeličane, prema tome onda je on došao donijeti razdor među njih. On je došao donijeti pome razdor među Izraeličane. Ne donijeti razdor tamo između bijelaca i crnaca. Ne, nego između Izraeličana, da se Židovi zakače i pobiju između sebe. Jer kaže ponovo 51. stih 12. poglavlja Luka, mislite li da sam došao donijeti mir na zemlju, ni pošto kažem vam, nego razdor. Nastavlja dalje 52. stih. Jer će od sada petero u jednoj kući biti razdijeljeno. Troje protiv dvoje i dvoje protiv troje. Znači u svakoj kući bit će svađa kod Izraeličana i bit će i kod kršćana ako vjeruju ovo. Znači uvijek pet kršćana imaš, bit će vazda dvojice protiv 2 protiv 3 i 3 protiv 2, kao što kaže od u Bibliji. Ko vjeri u nju? Dalje kaže u 53. stihu, bit će razdijeljeni otac protiv sina i sin protiv oca, majka protiv kćeri i kći protiv majke, svekrva protiv snahe i snaha protiv svekrve. Znači ovdje već je s matematičke strane greška. Biće, kaže, razdijeljeni, jer imaš, znači, oca protiv sina i sina protiv oca, to su dva. Imaš majku protiv kćeri, kći protiv majke, to su još dva, to je četiri. Imaš onda svekrvu protiv snahe i snahu protiv svekrve, to ih je znači već šest. Znači nije pet protiv, nije pet da će biti dva protiv tri, nego je šest, pa će biti tri protiv tri. Znači ovo je matematičke strane neka pogreška ovdje. Ali tako je to ispada, stoji ovdje, će tako znači biti. Znači biti dva protiv 3 ili da će biti 3 protiv 2 ili da će biti 3 protiv 3. Tako kaže da će biti razdor uvijek među ovim čifutima i među onda kršćanima koji vjeruju ovako, da će znati vas da biti svađa, vas da će biti razdor među njima zato što im je to garantovao Isus Krist. Znači nije donio mir i nemoguće, znači ko vjeruje i radi po Bibliji neće znači doživjeti mir na zemlji, nego će doživjeti razdor. Zato što stoji tako u Bibliji za onoga koji vjeruje u Krista, koji vjeruje ono što navodno Biblija tvrdi da Isus Krist rekao, a mi vjerujemo inače muslimani u Isa alejhi selam, ali ne vjerujemo u ovo što govore, što kaže Biblija o Isusu Kristu. Prema tome, mislite li da sam došao donijeti mir na zemlju, ni pošto kaže vam, nego razdor. Tako kaže po Bibliji Isus Krist. Bismillahirrahmanirrahim, nastavljamo sa šerhom Biblije, još dokaza da su ovo bili najgori ljudi, kao što naziva Isus Hrist, ove Izraeličane, ove navodno prve neke kršćane i te čifute Židovi koji su bili u to vrijeme. Kažu u 57. stihu 12. poglavlja Luka, zašto sami ne prosudite
što je pravedno. Znači oni su već nepravedni ljudi, jer kad ih pita